čestitati svim izbornim povjerenstvima koji su iznimno odgovorno i kvalitetno pristupili organizaciju izbora u ovim okolnostima vezanih za pandemiju COVID-19. Dakako da čestitam svim političkim opcijama koje su prošle u Hrvatski sabor, odnosno koje su prešle prag za ulazak u Hrvatski sabor. Hrvatska demokratska zajednica je na ovim izborima dobila toliko veliku većinsku potporu hrvatskog naroda koju mi iščitavamo kao zaista obnovljeno povjerenje koje smo komunicirali tijekom naše kampanje. Nakon uspješnog mandata 4 godine vlade Hrvatske demokratske zajednice na čemu sada je Plenkovićem, nakon predstavljanja programa Sigurna Hrvatska i kandidata Hrvatske demokratske zajednice u svim izbornim jedinicama, hrvatski narod prepoznao je Hrvatsku demokratsku zajednicu kao rješenje kojemu poklanja svoje povjerenje za vođenje zemlje u naredne 4 izazovne godine. Pokazali smo da se znamo nositi sa svim poteškoćama. 2016. godine, kad smo preuzeli mandat, jasno smo predstavili naš program i realizirali smo sve naše ciljeve. Realizirali smo i sva ona otvorena pitanja i poteškoće s kojima se hrvatsko društvo susrelo nakon dugog niza godina. U konačnici, pandemija COVID-19 i potres u gradu Zagrebu i okolici stavili su pred nas teške izazove. I u tim okolnostima vlada na čelu s Andrejem Plenkovićem odgovorno se odnosila, donosila pravovremene i odgovarajuće odluke. I zato danas zahvaljujemo hrvatskom narodu što prepoznaje Hrvatskoj demokratskoj zajednici potencijal koji će i nadalje predvoditi politiku u Hrvatskoj, koji će odgovarati i voditi politiku koja je usmjerena za dobrobit našega naroda. Na tom tragu od večeras, već sutra ćemo nastaviti započeti sa razgovorima sa potencijalnim koalicijskim partnerima u zavisnosti od toga kakvi će biti konačni rezultati, odnosno sa onim političkim opcijama koje pređu izborni prag, a koje su u skladu sa svjetonazorom i sa programom Hrvatske demokratske zajednice. A možda vam neće ni trebati. 71 mandat imate po ovim sad anketama, plus 8 manjinaca. Vi komodno sami sastavljate vladu. Ovo je najbolji rezultat. Ovo je zaista... Sačekajmo konačne rezultate. Ono što je sigurno, Hrvatska demokratska zajednica će od sutra, odnosno od večeras, započeti pripreme za formiranje nove vlade. Hrvatska demokratska zajednica će biti nositelj formiranja vlade i ona će u konačnici biti taj čimbenik sigurnosti i stabilnosti Republike Hrvatske. Naglašavam da ćemo započeti razgovore sa koalicijskim partnerima koji svjetonazorski i programski podupiru Hrvatsku demokratsku zajednicu. Znači, mislite da će vam biti potrebni pa koalicijski partneri? Sačekajmo konačne rezultate. Hvala. Gospodine Medved, posjeti, dakle rekli ste s partnerima koji programski i svjetonazorski podupiru, posjeti, gospodine Medved. Evo, ja bih vas molio za strpljenje da sačekamo konačne rezultate. Sutra ćemo imati još jasniju sliku vezanu za prolaznost političkih opcija u Hrvatski sabor i u skladu s time ćemo započeti razgovore. Ono što je bitno, Republici Hrvatskoj treba stabilna vlada, ali nemamo previše vremena obzirom na okolnosti u kojima živimo i na sve one posljedice za koje očekujemo kao posljedica COVID-19. Stoga, dakle, već od sutra Hrvatska demokratska zajednica započinje formiranje nove vlade koja će u najkraćem mogućem vremenu koje propisuje u konačnici i zakon formirati vladu i nastaviti odgovorno i ozbiljno služiti svome narodu. Zbrinjavalo li vas prilično mala izlaznost? Izlaznost je otprilike na razini 2016. godine. Nažalost,
vjerojatno određeni broj glasača nije izašao uslijed pandemije korona, ali svejedno, dakle ona je na razini otprilike 2016. godine. Ponovit ću, dakle, Hrvatska demokratska zajednica će biti nositelj formiranja nove vlade, sačekat ćemo konačne rezultate, u skladu sa njima razgovarat ćemo sa političkim opcijama koje su svjetonazorski i programski bliske Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Hvala lijepa. Hvala vam.